Današnja vanredna sjednica Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona, na kojoj je bila planirana rasprava o amandmanu na kantonalni ustav radi ostvarivanja konstitutivnosti Srba u ovom kantonu, nije održana zbog nedostatka kvoruma. Na prošloj sjednici ovaj amandman, čiji je predlagač zamjenik predsjednika kantonalne skupštine iz reda srpskog naroda Vesna Sarađić, nije ni uvršten na dnevni red zasjedanja zbog protivljenja poslanika iz kluba Hrvata, odnosno iz HDZ-a BiH i HDZ-a 1990. Ako neko smatra da je glasanjem protiv skinuo ovo sa dnevnog reda, zbilja grdno se vara. Ovo je za nas pitanje poštivanja civilizacijskih vrijednosti, osnovnih ljudskih prava i sloboda, i to je nešto na čemu ćemo mi istrajavati. Naravno, ide 2018. godina, kad budemo faktor u formiranju vlasti, za nas će biti to prethodno pitanje, rješavanje pitanja konstitutivnosti Srba u Hercegovačko-neretvanskom kantonu.